Premijer je jučer poslao gospodina Bačića da zapravo pokuša, kako je premijer to rekao, ovako otrest tu aferu sa tim nastupom javnim koji je stvarno izgledao kao top lista nad realista. Međutim, ako nije bilo nikakve štete, što onda DORH radi u HEP-u? Ako je HEP toliko fenomenalno poslovao po pitanju plina, kao što Bačić kaže, zašto onda nemamo uplatu poreza na dobit ili dobiti u državni proračun od HEP-a, a ne da zapravo saniramo HEP sa 900 milijuna eura dokapitalizacije? Teško je shvatiti kada premijer optuže oporbu, a i Bačić isto sugerira da je oporba neozbiljna, a oni zapravo daju takve neozbiljne izjave. Naravno, u tom smislu sigurno ćemo podržati i dalje tražiti upravo ono što traži cijela oporba, a to je sazivanje izvanredne sjednice Hrvatskog sabora upravo na tu temu, jer je potrebno rasvijetliti sve te stvari. Podsjetio bih da smo mi iz Fokusa još prošli tjedan, dakle, tražili odgovornost, tražili smjene i uprave HEP-a, HERA-e, isto tako i odgovornost ministra Filipovića. Kasnije, dakle, u danima iza nas se to dodatno potvrdilo dokumentima koji su izašli, a koji su pokazivali zapravo da je ministar, ali čak i premijer, da su bili upućeni u sve još početkom godine. Dakle, prije ponovnog donošenja uredbe. Stoga mi iz Fokusa i dalje tražimo smjene i ono što želimo naglasiti je da je očito po premijerovim izjavama zapravo da su Filipović i Barbarić već smijenjeni, samo im to još nije javljeno. No mi smo tada i rekli da će to biti tek početak. I vjerujemo da je to tek početak, jer kada se sve rasvijetli, vjerujemo da će to imati snažan nastavak. Hvala, ako ima pitanja. A dobro, očekujete danas na sjednici odbora da se stvari razbistre, budući da dolazi i Barbarić i Pa dakle, nadamo se da ćemo još neke dodatne nove informacije dobiti, no ne očekujemo od vladajućih da će preuzeti na sebe bilo kakvu odgovornost, jer vidjeli smo od gospodina Bačića jučer u izjavama da zapravo oni ne samo da izbjegavaju odgovornost, nego tvrde da afere nema, jer svi smo mi očito ludi. Da, nekako uštedio, ali manje uštedio, ali izbjegavio. Kažemo, dakle, on je spomenuo, mislim da su štedili, mislim da je rekao 340 milijuna eura, a prije svega nekoliko mjeseci se dokapitaliziralo HEP sa 900 milijuna eura. Dakle, gdje je onda tih 340 milijuna eura? Mislim, to su toliko smiješne izjave da mi je nevjerojatno da ministar uopće to izgovori. Ali još bitnija, također jedna bitna stvar je zašto je on taj ministar koji o tome priča. Pa kakve veze zapravo Bačić s tim ima? Gdje je sada Filipović? Dakle, očito je da premijer više nema povjerenja u ministra Filipovića, to se vidjelo i u njegovim ranijim izjavama i očito je da je ministar Filipović već zapravo bivši ministar.